Toni, dobrodošao u Rijeku na početku. Posljednje vrijeme se dosta pričalo o tebi kao novom igraču, nekoliko klubova te tražilo, pa da nam na početku čisto nekoliko rečenica objasniš zašto si izabrao Rijeku za nastavak karijere. Pa evo, hvala lijepa na dobrodošlici. Bilo je dosta glasina da o potencijalnim transferima za ovo ljeto. Na kraju je ispala Rijeka i stvarno jako mi je drago i velika mi je čast i zadovoljstvo što sam došao u Rijeku. Mislim da je najviše presudilo želja trenera Jakirovića koji stvarno dosta smo bili na vezi i dosta puta smo se čuli, tako da rekao bih da je najzaslužniji trener Jakirović što je pokazao stvarno jako veliku želju da me dovede u svoje redove. Navijači Rijeke pamtite po jednom prelijepom golu u tom prvijencu u HNL-u, doduš u dresu Gorice. Kako ti pamtiš tu utakmicu? Sjećaš se tog trenutka, zabio si lijep gol, ali na kraju ste izgubili. Pa da, sjećam se te utakmice. Meni u Gorici možda je jedna od najzanimljivijih utakmica, tako da sretan sam bio radi tog prvijenca, možda ne to, navijači Rijeke možda nisu toliko bili sretni kao ja, ali evo, nadam se da ćemo se sad zajedno radovati golovima. Ukratko da nam ispričaš svoju nogometnu karijeru, ti si ko mladi igrač dosta rano otišao van, pa da nam malo kažeš kako je išao tvoj nogometni razvoj i šta si naučio zapravo u tim godinama, bio si u Belgiji i u Italiji. Pa dosta rano sam ja zapravo otišao van sa nepunih 18 godina. Kao što sam već rekao, jedna jako lijepa škola, upoznaš drugu kulturu, način nogometa, tako da pokušao sam usvajati što više tih stvari koje nisam imao tada, tako da eto, sve u svemu, jako lijepa škola. Igrao si puno puta na Rujevici, sad si imao prilike vidjeti kamp. Kako ti se sviđa i kako iskustva nosiš iz utakmica koje si igrao ovdje? Pa stvarno ljepše nego što sam i očekivao. Znao sam da je jedan od najljepših travnjaka atmosfere u HNL-u, tako da evo sad sam prošao baš kroz prostore kluba i stvarno sam ostao iznenađen što se tiče uvjeta i vjerujem da će mi biti jako lijepo ovdje. I na kraju, kako su tvoje očekivanja u novoj sezoni, što se tiče tvojih osobnih očekivanja i kako gledaš na sezonu Rijeke koja nam dolazi uskoro? Pa evo, prvo da kažem ekipno, vjerujem da ćemo zajedno napraviti još bolji rezultat nego prošle sezone, iako je prošle sezone bio stvarno jako dobar rezultat s obzirom na početak sezone. A od sebe očekujem samo da evo, opravdam očekivanja trenera, navijača i da pomognem eto, zajedno Rijeci da dođemo do našeg cilja. Toni, još jednom dobrodošao u klub. Hvala.